zabrinut je siniša kulić oglasio se za medije pa progovorio o svojoj i njenom mučešću aliju supruzimariji siniš je otkrio da je zabrinut za miljanu njen posto operativni oporavak jer ima veliki ožiljak miljani ima ogroman rez od operacije od pupka do dijafragme i bilo kakav udarac može da bude poguban po nju